Smatrate li da treba uvesti vojni rok, obavezan, da ili ne, u kakvom obliku? Apsolutno ne. Dakle, čuli smo danas, to je nekakav očito probni balon pušten u javnost. Mi već imamo dobrovoljni vojni rok na koji se ljudi mogu koji imaju tih želja prijaviti. Znamo kakvi su uvjeti u MORH-u, dakle trebalo bi poraditi na tome da se ljudi koji se žele profesionalno baviti time, da imaju normalne uvjete i da budu motivirani da se time bave. A generalno je naš stav, i to znate, da treba, ako građane treba u nekom smislu obučavati, pa i srednjoškolce nakon srednje škole, radi se o sustavu civilne zaštite, dakle da nam građani steknu vještine osnovne iz prve pomoći, iz vatrogastva, kako se obraniti od poplava i tako dalje, što smo vidjeli da nam je ono puno više trebalo i nakon potresa i tako dalje, nego ovo gdje nam sustav civilne zaštite je potpuno zapušten i krahirao i na kraju su se građani samo organizirali. I bilo bi dobro da u tom smislu imaju neke vještine. Dakle, obavezni vojni rok, mi smo apsolutno protiv. Sam premijer je spomenuo kao mogućnost, danas su nam iz borbe rekli da razmatraju konceptu, tako da baš se ne bi rekao da je dobro govoriti, da se ipak ide. Dakle, evo, ja ponavljam, dobro, možda će izbori doći prije nego što se do toga dođe, ali u svakom slučaju ja ponavljam, dakle, mislimo da, ono, da je to apsolutno neadekvatno. Ali, kažu, jednostavna situacija je sada geopolitički takva, da je i ugrožena Europa, nije se očekivao ni rat u Ukrajini, pa se dogodio, također, bukti situacija je na Bliskom istoku, svi kažu, promijenila se jednostavna sigurnosna situacija i u ovom trenutku, ipak nam je potrebno, kažu barem stručnjaci, ipak da imamo... Koji stručnjaci? Ja ne bih rekla da postoji konsenzus stručnjaka oko toga. I pitam i vas sada kako će i na koji način, evo, naša djeca, jer govorimo o klincima koji završavaju srednju školu, dakle o djeci od 17 do 18 godina, postati adekvatno obučeni za moguće katastrofe koje smo upravo predvidjeli, time da ih mjesec dana netko uči baratati puškom i pištoljem i to netko iz MORH-a koji vidimo u kojem je stanju i u kakvom je rasulu. Dakle, to je to. Mm-hmm. Kažete, privlačite ove možda u postojećem sustavu, na koji način privlačite bude više? Pa vidjeli smo prošle godine kakva je bila situacija, kakve su vijesti iz MORH-a dolazile, vidjeli smo puno onih tragičnih slučajeva, dakle to sve ukazuje da u tom sustavu nešto ozbiljno ne valja i da ljudi nisu motivirani, mladi ljudi nisu motivirani da se u njega javljaju. Dakle, trebaju i bolje plaće i sasvim sigurno jasniji uvjeti, jasniji način na koji se napreduje i tako dalje. To je problem svih sustava, ali MORH je tu dosta upada, dosta upada. Znači, ja četiri sustav civilne zaštite, a ne uvoditi oni, tako, to je vaš stav. Tako, tako. Ako možeš samo jedno pitanje na Saboru, na odboru za pravosuđe traje saslušavanje kandidata za glavnog državnog odvjetnika. Da li vi kao saborska zastupnica od ova četiri kandidata vidite nekoga za koga bi digli ruku? Za sada ne, ali smo se šalili da možemo pustiti bijeli dim jer je po tome kako su HDZ-ovci ispitivali prethodnog kandidata, s kakvom su mu se neobičnim poštovanjem i ljubaznošću obraćali, čini se kao da imamo pobjednika. Mislite na... Gospodina Kalavića, tako.